Kada povijest oživi, ožive i mačevi i može započeti pravi viteški dvoboj. Nije važno uvijek suprotstaviti na njega, nego popustiš. Vitezovi Ružice grada pokazali su kako je izgledao tipični srednjovjekovni dvoboj, a sve su to budno pratile dame, princeze i ostali gosti. Mi inače držimo jedni do drugih, jer jedni bez drugih ne možemo. Baš nas je povijest onako lijepo složila. Znači, zlostavljat ćemo dame. Sve ove koje kakve gubavce, njih ćemo riješiti da ne prenose gubu i sve one, sve što je malo čudno, sumnjivo, danas će platiti svojom glavom. Iza povratka u daleku prošlost stoji grupa mladih entuzijasta i ljubitelja povijesti i baštine Našica i okolice. Za djecu su osmislili potragu za templarski blagom i mnoge druge sadržaje. Razmišljali smo što bismo mogli napraviti sa ovom crkvom koja je iz 13. stoljeća. To je jedina očuvana građevina templarska u Republici Hrvatskoj, jedna od rijetkih u Europi. I šteta je da jednostavno, evo, mislim, stoji tu na ponos mještana naravno, ali htjeli smo, evo, prikazati posjetiteljima taj način života, odnosno oživljenu povijest, i da im ponudimo, evo, nešto što do sada nikada nismo. A tko su zapravo bili vitezovi templari i zašto su došli baš u Našice i ovdje izgradili crkvu, otkrio nam je Miroslav Šarić iz Zavičajnog muzeja. Dobili su posjed od Đule Šikloškog, koji je tada bio vlastelin, to jest vlasnik posjeda Našice, koji je sa svojom suprugom Jelenom poklonio templarima ovaj dio posjeda kako bi se izgradila ova crkva. Ono što znamo je to da su templari, možemo ih nazvati prvim bankarima uopće u svijetu, jer mogli ste, znači, u templarskom samostanu ostaviti novac, dobiti potvrdu i doći, na primjer, evo, u Našice i s tom potvrdom podignuti novac koji vam je potreban. Crkva je, ističe Šarić, temeljito obnovljena 1977. a do 1991. godine čuvala je vrijedan barokni oltar koji je uništen u granatiranju Našica i okolice iz obližnje vojarne. Danas o templarskoj crkvici brinu franjevci iz obližnje crkve Svetog Antuna Padovanskog. Našice, čini se, doista imaju pravu turističku priču koju tek treba ispričati. Turizam je sigurno jedna grana koja, kako je trend zapadne Europe kontinentalni turizam, pa tako i Hrvatske, evo, najbolji primjer je naša Baranja, gdje mi u Našicama sigurno pokrećemo jednu novu priču. Evo, već mjesecima radimo na tome, na strategiji koja će u bliskoj budućnosti, pa prije svega, zapošljavati ljude. Crkvi Svetog Martina tek predstoji temeljito arheološko ispitivanje, a onda će se znati kakve još tajne i blaga krije ova mala crkvica na brdu u Našicama.